Javno se ono lik stoji se slika. Nismo šalga. Znam, Janos, hvala što smo proslijedili. Ne bi znao da ti nisi. A gdje si Senad? Senad bi. Pimpa kar. Sad ti me sad te moram lizu dojiti, jebem sun, prsmo. Gle on snima. Vlači ti uvlači. Gdje ovo snima? Ali samo ovo. Jeste će. Koliko ne možeš, pa evo imam ja. Gdje da se može? Čuj mene, gdje da se može da se snimi? I ti s papira. I ti se razdehutila. I love drinking beer. Kako stavlja? No, treba Arijana, Kobela. ovo sad. Kobela, Sam gledaj. treba. Ne smiješ da priči granicu, ovo je bilo haj. Ali na to čak no. Možeš ti što Arijana, uvijek, možeš spode, jel da? uvijek, spadaj i Ja mogu spada uvijek. Kaže Ala kad te spade, ja najviše volim. Ali najbolje ispušite. Nagazene, nagazene. Nagazite. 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 Šta želiš? I ti Senad. Tamo, moraš sad snimiti put do njega. Mogu se. Tezi on se drogira. Možeš mu doći. Totalno. Ne vidiš ti ništa, jel da? Ko će biti samo brak? Neko skabli po 10 pet. Samo da ne. Arijana.